Hvala si, Marija. Dakle, večerašnja tema bit će roditeljstvo s naglaskom na očinstvo. Evo kako je 2018. u Solinu susret, treći susret hrvatskih katoličkih obitelji, naš nadbiskup Barišić je posvetio iduću godinu na temu očinstva. Tako da evo, imamo tu poticaj da svi malo više promatramo, razmatramo to jedno poslanje koje nam je dano. Dakle, geslo toga što će se događati je očinstvo i majčinstvo, dva lica roditeljskog poslanja. Dakle, Hrvatska biskupska konferencija kaže godina očinstva. Proglas svim vjernicima u Splitsko-Makarskoj nadbiskupiji. U ovoj godini želimo osobito razmišljati o očinstvu kako bismo dublje shvatili zadaću i poslanje očeva u kršćanskim obiteljima, a onda i u društvu. S ovom brigom i mudrošću očevi daju obitelji i djeci sigurnost i zaštitu, smjer u duhovnom rastu te snagu i identitet u kršćanskom odgoju. Međutim, što se događa s druge strane? Posao, manjak volje često, manjak motivacije, usredotočenost na sebe. Danas očevi imaju puno ovih aktivnosti, hobija, pa možda ne stignu odgajati djecu. Karijere i slične stvari su problemi koji su udaljili oca iz obitelji. Po katekizmu Katoličke crkve, otac i majka. Dakle, roditelj treba da svoju djecu smatraju djecom Božijom, te da ih poštuju kao ljudske osobe. Oni ih odgajaju u vršenju Božijeg zakona, pokazujući kako su i sami poslušni volji Oca Nebeskog. Dakle, naglasak je na odgoj primjerom. Odgojno djelovanje roditelja toliko je važno da se teško može ičim zamijeniti. Pravo i dužnost odgoja roditeljima su prvotni i neotuđivi. Ispit, evo sad, dakle, ispit vrijedi i za majke i za očeve. Da se svi zajedno zapitamo, preispitamo. Odnosim li se prema djeci kao prema Božijim darovima ili kao prema svom vlasništvu? Jesam li dobar primjer djeci? Imam li vremena za djecu? Dopuštam li im da se razvijaju u slobodi s njihovom osobnošću, oblikujući njihovu savjest prema smjernicama crkve? Odgajam li djecu u potrebnoj stezi ili izbjegavam tu zadaću? Imam li miljenike? Činim li emocionalno, fizičko ili mentalno nasilje prema djeci? Prepoznajem li i pohvaljujem njihove uspjehe? Dakle, ovo je samo dio tih stvari, pitanja koji se svaki roditelj treba preispitati. Kako stojimo? Imamo još, ali evo potrebnoj stezi. Dakle, ne traži se od roditelja da naprave ustroj i da djeca moraju slušati njih kao neke zapovjednike u vojsci, ali potrebna je određena stega. Znači, potrebno je da djeca imaju granicu do koje mogu ići. I potrebno je da roditelj, pogotovo otac, određuje te granice. Prepoznajem i pohvaljujem njihove uspjehe. Dakle, jedna jako važna stvar. Znači, svako dijete je osoba za sebe i karakterno. I ta njegova osobnost može biti takva da on svoju vrijednost gleda kroz pohvalu autoriteta. I sad, ako njegov otac i majka ne primjećuju uopće što to djeca dobro rade, ta djeca se odgajaju, odrastaju sa osjećajem da nisu ljubljeni. Idemo dalje. Kako reagiramo kad dijete pogriješi? Inače, sve je dobro dok je sve dobro. Ali kad nešto dijete krivo napravi, šta je onda? Vika, kazna, kažnjavanje nekako, fizičko možda ili nešto slično. Dalje ohrabrujemo dijete. Evo, dijete možda nekad želi napraviti nešto što možda i nije trenutno najmudrije. I ti mu objasniš. I on i dalje želi.
Ali evo, ne bi bila nikakva šteta i da je pogriješi, koliko smo mi sposobni pustiti dijete da pogriješi. Jesam li odavao tajne svoje djece? Dakle, ako vam se djeca povjeravaju, da li mi to onda širimo dalje? Koristim li djecu za svoje ciljeve, manipulacija? Znači, ono što tata i mama ne naprave u svojoj mladosti, onda ćemo to gurati da djeca odrade dok su pod njihovom vlašću, da to tako nazovemo. Imam li razumijevanja za dijete? Stavljamo se mi u poziciju djeteta? Meni je bilo zanimljivo, tako sam s nekim prijateljem priča i onda ono, on kaže, ma ne da se meni igra sa djetetom. Meni je to dosadno. Pa normalno da je dosadno, pa dosadno i meni. Pa kojem roditelju to nije dosadno, sad uzeti neke kockice i sad se igrati. Dobro, nekima nije vjerovatno. Ali većini je dosadno, pa nije uopće stvar da meni bude zanimljivo, treba djetetu biti zanimljivo. To je bit toga, da se ti žrtvuješ da djetetu bude dobro. A ne da mi gledamo šta je nama dobro, pa ćemo to sa djecom raditi. Da li sam usmjeren samo na njihove greške pa ih kritiziram? E, super. To je odlična odgojna metoda. Samo čeka kad će faliti. I onda kad spali, ja rekao sam ti. Da li ih ismijavam? Ne bi dalje s pitanjima. Dakle, ono što mi kao vjernici trebamo shvatiti, to je da je Bog kao otac izvor očinstva. Efežanima 3.14 jasno to govori. Zato prigibam koljena pred Ocem, od kojem ime svakom očinstvu, na nebu i na zemlji, neka vam dadne po bogatstvu slave svoje ojačati se po duhu njegovu u snazi za unutarnjeg čovjeka, da po vjeri Krist prebiva u srcima vašim, te u ljubavi ukorijenjeni i utemeljeni mognete shvatiti sa svima svetima što je dužina i širina i visina i dubina, te spoznati nadspoznatljivu ljubav Kristovu, da se ispunite do sve punine Božije. Dakle, kad smo se postavljali sebi ova pitanja, napravili taj ispit, vidjeli smo da to roditeljstvo zahtjeva puno truda i osjećamo tu jednu nemoć. Mi to ne možemo. Ko će to sve pohvatati, ko će to sve pratiti? Pa u tome i je stvar. Mi to ne možemo, ali kao vjernici mi imamo Boga kojem se utječemo, a on sigurno želi da mi možemo. I on je izvor svakog očinstva. I on kaže, ako vam što treba, ištite. Ištite i dat će vam se. Tražite i naći ćete. Očinstvo, ili roditeljstvo, majčinstvo, je u stvari poslanje. To treba gledati kao poslanje. Znači, Bog ti je nešto da, da to napraviš, da slijedeći njegovu volju, ispuniš ono što je on zacrta. Dakle, otac ima tri uloge, prorok, svećenik i kralj. Recimo na televiziji primjeri očeva u serijama su da je ovo lakrdija, šljenčina i zbunjen. Znači, to je ono što se nama prikazuje. To je taj svjetovno ono ismijavanje te pozicije. A s druge strane, Bog je za to poslanje odredio da ima tri funkcije. Da je prorok, svećenik i kralj u svojoj obitelji. A što to znači? Prorok. Proročka služba je služba naučavanja na temelju Krista kao proroka. Pozvani smo navještati i otkriti istinu o Bogu u našim obiteljima. I ne samo to, znači proroci su bili oni, pogotovo u Starom Zavjetu, koji su, kad bi narod išao krivim putem, došli i korili. Oni bi govorili, to nije dobro. Oni su poučavali narod, krivo radimo, trebamo ovako. I to je ono na što smo mi pozvani u svojoj obitelji. Dakle, otac, ne samo o Bogu, nego o svemu, o životu, općenito. Sine, ako to radiš, neće biti dobro. Zašto? Zato što to, znači, potrebno je poučavati djecu, objasniti djetetu, a ne reći to ne smiješ. A zašto? Uvijek postoji pitanje zašto. Kao što je nama jako važno, sada ja dođem i ja vam sad govorim, ti aj tamo, svako od vas bi pitao, zašto? I bilo vam normalno da vam se odgovori. Pa isto tako i dica, dijete, vaše, gleda da je normalno da vam se odgovori na pitanje zašto. Dakle, svećenik, služba posvećenja na temelju Krista kao svećenika
Mi kao očevi pozvani smo nasljedovati Isusa Krista, nudeći svoje molitve i žrtve u ime naših obitelji. Mi smo pozvani tražiti njihovo posvećenje i spasenje kroz naše ljubav i darivanje sebe. Šta to znači? Znači da je svaki otac pozvan, i to poslanje uključuje da on moli za tu svoju obitelj, za tu svoju djecu, da ih molitveno prati. I kaže, prikazuje žrtve, nekakve postove, nešto uzima od sebe za njih. I kao kralj, zanimljivo, otac kao kralj, sam jedno zamišljam ono što je svjetovno, kralj, on vlada, on govori šta će tko raditi, on zapovijeda, on je glavni. Međutim, ta funkcija kralja u obitelji ne ide baš tako. Služba pastira, upravitelja, na temelju Krista kao kralja. Mi imamo problem što nam je uzor Krist. I sad ćemo gledati kakav je Krist bio kralj. Znači, on je kralj koji pere noge. On je kralj koji daje sebe, znači posljednju kap krvi je da. On daje svoj život za one kojima služi. To je takav kralj. Znači, to je pozicija na koju je otac pozvan. Da bude takav kralj. Vodstvo primjerom. Nikad ne tražite od obitelji ono što još nisi učinio ili nisi spreman učiniti. Polaganje svog života za one koji ti je Bog povjerio. Idemo dalje. Uloga oca. Otac predstavlja normu, pravilo ponašanja. On je autoritet koji postavlja čvrste granice. Važna uloga oca je zaštititi dijete u njegovu izlaženju iz sigurnog i zaštićenog prostora obitelji u izvanski svijet. Dakle, majka djetetu pruža taj jedan emocionalnu dimenziju razvoja. A otac pruža ovu koju on utvrđuje, potvrđuje taj identitet djeteta. Kako svojim primjerom, djelima, riječima i tako dalje, vidjet ćemo na koje sve načine. Otac je temelj na kojem dijete gradi svoju sigurnost i zdravo samopouzdanje. Dakle, ako otac hrabri dijete, gura ga, podiže, i svojim primjerom pokazuje da i on to da i on radi sve tako, onda dijete ima tu jednu određenu sigurnost. Ovo je zanimljivo prispodoba o starijem i mlađem sinu. Dakle, kad je mlađi sin pao i sad on traži i razmišlja i sjeti se, ej, otac ima. On zna da u svog oca može naći otvorena vrata. Ima tu jednu sigurnost. Potiče dobro ponašanje, prenosi vjeru. Evo, Efežanima 6. A vi, očevi, ne srdite djece svoje, nego ih odgajate stegom i urazumljivanjem Gospodnje. Kaže, ne srdite, nego ih odgajate stegom. Sad, čim se spominje stega, znači, djeca bi se trebala ljutiti, ali ne. Ako je to zdrava stega, na način da mi djetetu pojasnimo urazumljivanjem Gospodnje. Da smo mi blagi kao otac, u blagosti koristimo stegu. Dakle, otac je onaj koji potvrđuje dijete, on je onaj koji određuje identitet djeteta. Dakle, kada je Isus Krist krenuo sa krštenjem na rijeci Jordan, onda Bog otac njemu određuje njegov identitet. Ti si sin moj ljubljeni, u tebi mi sva milina. On to izgovara i određuje Isusov identitet. Jako važno. Što izgovaramo u živote svoje djece? Evo, danas ćemo se pozabaviti tim riječima koje koristimo u odgoju. I to je prvi dio i drugi dio ćemo vidjeti kasnije. Male dicere na latinski bi značilo loše govoriti. Ako bi to išli prevoditi, pošto nema drugačije riječi tom latinskom, mi bi to preveli kao prokleti nekog. Znači, prokleti nekog je loše govoriti o njemu. Malo nezgodno. To kad se spominje proklinjanje u Svetom pismu, misli se na loše govorenje o nekom. I sad, ako ti sinu kažeš glupane, šta si ti napravio? Ti si ga prokleo. A imamo i bene dicere.
A vidite, Bog daje dvije mogućnosti, imaš jednu i imaš drugu. Smrt je život. Ti možeš davati život tom svom djetetu. Bene dicere, odnosno dobro govoriti, u prijevodu je bilo blagosloviti. A ti djetetu kažeš, pametan si, dobar si, vrijediš, ti ga blagoslivljaš. Znači, blagosloviti nije samo govoriti Bog te blagoslovija, Bog te blagoslovija, glupane. Znači, to ne ide tako. Samo što mi to nekako gledamo, ja blagoslivljam. Blagoslivljaš sve, ali ajmo pogledati sve riječi. Ajmo pogledati jesi li ti dosljedan tome što govoriš. Recimo ovaj primjer, dakle, moja kćer išla u vrtić i sad sa 3 godine su u vrtiću imali, tete su zalipile njihove slike, onda su ih pitali par pitanja pa su zapisali odgovore. I uglavnom bilo je pitanje, tko je tvoja obitelj, onda je ona rekla, ja imam tatu, mamu i brata. I reci nešto o sebi, ona je rekla, lipa sam. Odakle to djetetu od 3 godine? Pa zato što ja njoj stalno govorim, ti si lipa, ti si pametna. I onda je ona mogla reći, ja sam lipa, ja sam pametna. A da je njoj ko njoj govori, a ti si tuka dosadna, mislim, šta će dite misliti? Ako to onaj ko treba ima najviše ljubavi za to dite, kad izgovara takve riječi, šta bi dite trebalo misliti? Suprotno. Pogotovo s 3 godine. Pitanje, jesu li naša djeca gladna našeg blagoslova? Situacija u Svetom pismu. Dakle, Ezav i Jakov, 2 brata blizanca, na prevaru Jakov je dobio blagoslov oca Izaka. I sada Ezav je došao i sad mu otac govori, Izak kaže, nema, izgovorio sam blagoslov Jakovu. A kaže Ezav, kad je čuo riječ svog oca, kriknu glasno i gorko zaplaka, pa reče svom ocu, i mene blagoslovi oče. E to je krik današnje djece. Današnja djeca nemaju blagoslov oca. Ne izgovara se ono što je blagoslov u živote djece. Zanimljiva stvar, to ćemo vidjeti kasnije, vezano za ovaj tekst. Vidite sad ovo, riječ, evo Frante Vučković, uzao sam iz jedne njegove knjige, on je riječi podijelio u puno skupina. Pa evo, recimo on kaže da je slaba riječ, to je riječ koju izgovoriš, a ti ne stojiš iza svojih riječi. Ne mislimo stvarno ono što govorimo. A ono, rečeš, kažeš da kažeš. E, super ti, ovo odeš. Znači, to je ono govorenje, eto, bez veze. Ali mi ne stojimo iza te riječi. Znači, ja sam to rekao, eto, čisto da nešto kažem. Ili da možda tebi bilo ugodnije, ili da se izvuče iz neugodne situacije. Pa izgovoriš. A niko ne stoji iza te riječi. Ta riječ nema nikakvu snagu, to je slaba riječ. Kaže tuđa, to su one koje nisu naše, ništa nam ne znače. Više teku što nam manje znače. To su isto koje se olako izgovaraju. Nevažne, koje sami ne cijenimo pa ih razbacujemo. Ne znam, to vam je recimo sve popularno među mladima, ti si kralj, ej kralju, kralju. Ta riječ više nema nikakvu vrijednost. Svi su kraljevi. Kralju, sad ovaj kojem je to rečeno, on bi mogao misliti, ja sam njemu vjerojatno poseban. Onda on dođe idućem, kralju, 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 pa svi su kraljevi. Pa koja je vrijednost te riječi? Nema je. To se tako izgovara. Odumrle. To je recimo da ja sad kažem Mariju nešto. E Mariju, mogli smo to, evo, ja ću to napraviti. I nakon toga, nakon par dana se predomislim. Ja se povučem i ta riječ više nema nikakvu vrijednost. Ona je odumrla. Ja ne stojim iza nje. Ja sam njemu rekao u toj situaciji, možda sam mislio, ali sam kasnije odustao. A kaže da postoje jake, istinite, snažne riječi. Snagu je određuje onaj koji ih izgovara ili ako stoji iza nje, ona je život ili smrt. To su riječi kad ti stvarno misliš šta govoriš. Kad promišljaš šta govoriš.
istinite koje govore ljudi koji vjeruju u riječ, one proizlaze iz promišljanja i šutnje. Znači, ako vas neko nešto pita ili sad nekom idete nešto iskomentirati, da ne kažete da ga se riješite, jer da mu ono, da dobro zvuči, da ispadnete pametne, da ono, nego da stvarno to mislite, da stvarno nastaneš. Tako danas dođe dijete kod oca ili kod majke i sad nešto želi razgovarati i ti njemu ono, ma dobro, ajde, to je sve, super je to, nisi ni saslušao. Kako možeš reći da je super ako nisi saslušao? Evo meni je danas čer došla i govori, tata, daj pogledaj ovo kako sam naučila. Ja ono, nema vremena, mislim, kad ću sti sve. Nema vremena. Ja govorim, dobro je, super je. I ona tamo jedna nešto radi, ja okrenija glavu nešto i ona pogleda put mene i uhvatila da sam pogled, ono, vidio sam da me gleda. I onda sam se sitija. Ja danas držim temu očinstva. O čemu ću ja pričat? I onda sam stavio pogleda i onda ona tamo pokazala meni kako svira. Nisam uopće znao kaj je naučila čovječe. Vjerojatno mi već par puta rekla tata pogleda, sam rekla, ma super ti je. Kako je to riječ? Dakle, riječ. Razmišljati o riječima i koristiti riječ. Znači, mi možemo, ja sam škrt na riječima, ja pazim šta govorim. I onda nikad ne kažeš ditetu bravo, nikad ne kažeš ditetu dobro si to napravio, nikad ga ne pohvališ, nikad ga ne ohrabriš. Zato što škrti na riječima, super. To nije izgovor nikakav.